Dragi naši gledatelji, draga braće i sestre, pozdravljamo vas na poučavanju subotne lekcije za ovaj tjedan. I sa ovom lekcijom koja je po redu 13. završavamo ovo cijelo tromjesečje u kojem smo proučavali poslanicu Hebrejima. Današnji naslov je opomene koje valja zapamtiti. Upamtite stih. Zbog toga je i Isus, kako bi posvetio narod svojom krvlju, trpio izvan vrata. Stoga iziđimo k njemu izvan tabora, noseći njegovu sramotu, te nam stih je iz Hebrejima 13. poglavlje 12. i 13. Možeš li nam pročitati ovaj uvodni citat iz Želje vjekova? Ovdje se kratko govori o tom stihu koji govori o Kristovoj žrtvi koja je bila znači, izvan jeruzalemskih vrata, kao što je u žrtvenom sustavu žrtva bila prinašana izvan svetinje. I kaže, Krist, naš zamjenik, trebao je patiti izvan Jeruzalema. On je umro izvan gradskih vrata, na mjestu na kome su pogubljivali zločince i ubojice. Sljedeće riječi imaju puno značenje. Krist nas je otkupio od prokletstva zakona, postavši umjesto nas proklet. Evo sad ćemo kroz sljedećih 5 blokova pitanja poručiti ukratko nekakve glavne misli iz 13. poglavlja Hebrejima, koje je zadnje poglavlje te poslanice. I prvi blok nosi naslov Bratska ljubav. Pitanje pod A. Što je bio specifični problem crkve u Efezu? Pa kad čitamo ovdje izvještaj vjernog svjedoka crkvama u Maloj Aziji ili također kršćanskim crkvama u različitim periodima, ovdje se govori o poruci koja je dana prvoj crkvi, ranoj crkvi u Efezu. I obično ovdje čitamo uvodni stih koji govori sve pozitivno i pozitivno, ali na kraju kaže imam protiv tebe što si svoju prvu ljubav ostavio. I daje se opomena, kaže prisjeti se odakle si pao i pokaj se i čini prva djela. Drugim rečima govori se o tome da iako su vjernici u crkvi u Efezu i vjernici u ranoj kršćanskoj crkvi bili, kaže ovdje, potpuno ujedinjeni u mišljenju, u postupcima i oni su imali iskrenu ljubav prema Kristu koja je njih međusobno povezivala kao braću i sestre i kaže njihov život je objavljivao Kristovu radost i njegov mir, ali kaže s vremenom se to počelo mijenjati. I ta prva ljubav i prema Bogu i ljubav jednih prema drugima se počela mijenjati, počela je opadati i kaže nakon nekog vremena, znači to je ohladjela, ljubav je ohladjela. Spominje se konkretno neki od uzroka ovoga i vidimo da su uzroci zapravo bili u njihovoj doktrini kako su propovijedali. Znači doktrina ima utjecaj na naš način života. I kaže da su neki mladi radnici u to vrijeme nisu nastavili sa onim temeljima evanđelja i kaže da su umorali od često ponavljanih istina i počeli su unositi nekakve nove elemente, stvari koje nisu imali kršćanskog temelja i koje nisu bile u skladu sa načinom evanđelja. I to je onda dovelo, ta nauka koja nije bila potpuno ispravna i čista, je dovela do promjene njihovog karaktera i njihovih međusobnih odnosa. Tako, zanimljiv taj redoslijed koji je lijepo primjer opisan. Znači, prvo se ugasila ta ljubav prema Bogu, prema drugima, zaboravljaju čudesan načinom koji su primili istinu i onda im postane teme dosadne na neki način i žele nešto novo. I onda su došli do lažnih učenja. Da, i kaže, to je dovelo do različitih rasprava, do različitih podjela, kaže, nekakvih rasprava o nevažnim doktrinalnim točkama. Na kraju, to je dovelo do toga da se uzelo vrijeme od onoga što je bilo doista važno. Znači, taj specifičan problem je bilo gubitak te bratske ljubavi. Tako je. Drugi blok nosi naslov Prekrasna kršćanska osobina. Pitanje pod A. Koju kršćansku osobinu naglašava apostol Pavao? Ja. Pa sad, ovdje mali kontekst, kad govorimo o Hebrejima 13. poglavlje, i to ćemo primijetiti kroz proučavanje ove lekcije, ovdje apostol Pavle se dotiče nekoliko naizgledne povezanih misli, jer to su zaključne poruke tog njegovog pisma Hebrejima 13. poglavlja. Tako da ovdje, evo, u Hebrejima 13.1.2, on poziva na trajnu bratsku ljubav. Znači, kaže, to nije nešto samo kao prva ljubav koja se kasnije ostavi, nego kaže, neka bratoljublje bude trajno među vama. I onda daje konkretnu tu kršćansku osobinu, govori o gostoljubivosti. Kaže, gostoljubivost ne zaboravljajte, jer njome neki, ne znajući, ugostiše anđele. I ta misao o gostoljubivosti, ovdje apostol Pavle poziva sve vjernike na gostoljubivost. Isti Pavle je u Titu, u poslanici Titu, napisao za nadglednike starješine, znači Božje upravitelje, koji treba imati niz vrlina, ovdje kaže biti bez prigovora, biti, znači, mnoge različite dobre stvari, ali naglašava treba biti gostoljubivi također. Znači, gostoljubivost je crta koja je posebno važna i kod, ovdje kaže, znači, starješine ili Božjih upravitelja. Tako da gostoljubivost je jedna od tih osobina, kaže ovdje, koje Sveti Duh navodi kao oznaku onih koji trebaju nositi odgovornost u crkvi. Tako je. Pogotovo je ta gostoljubivost važna, često se danas dogodi da, kaže, zanemarena.
Među našim vjernicima prilika da se pruži gostoljubivost ne smatra se onim što jest, prednošću blagoslova. Mm-hmm. Općenito postoji premalo druželjubivosti, premalo sklonosti da se za obiteljskim stolom načini mjesta za još dvojicu ili trojicu bez pokazivanja nelagodnosti ili samo isticanja. Mm-hmm. Zanimljivo da ovdje su kao te dvije nekakve krajnosti zašto ljudi izbjegavaju gostoljubivost. Kaže ovdje dalje, znači ljudi su sebični, znači na prvom mjestu, ljudi su fokusirani na sebe, na njihov komfor i gostoljubivost nekad kvari taj njihov komfor, kaže, tako se pokazuje nekakva nelagodnost, a s druge strane postoji neka druga krajnost, da netko može biti naizgled gostoljubiv, međutim sa pogrešnim motivima, sa motivima samoisticanja i sa željom da impresionira druge. I ovdje kaže, znači to što si pročitala malo prije, znači gostoljubivost, netko ju može gledati kao teret, međutim, gostoljubivost je velika prednost. Ona je veliki blagoslov za onoga koji je gostoljubiv, ne samo za onoga koji ju prima. I zašto je to jako važno? Ovdje kaže da kada duh gostoljubivosti umre, srce postaje paralizirano sebičnošću. Znači, ovdje čak govorimo o dobroj navici gostoljubivosti. O tome da je čovjek sklon tome da poziva druge, da podijeli, ovdje kaže, ono što ima sa ljudima koji možda trebaju, bilo da se radi o odmoru, bilo da se radi o hrani. I kaže da je to nekakva zaštita koja nas može zaštititi od otrova sebičnosti. Imamo u pitanju pod B dva starozavjetna primjera kršćanske gostoljubivosti. Mm-hmm. Koje su to? Pa to su upravo primjeri na koje apostol Pavle mislio kad je rekao, kaže, neki su gostoljubivošću ne znajući ugostili anđele. I sad primjer je Abrahama i primjer je Lota. Ovdje znamo kad se govori o Abrahamu, oni su već bili razišli, Abraham i Lot, Lot je već živio u Sodomi i kaže ovdje njemu su došla tri čovjeka. U ovom trenutku ne kaže tko su oni, međutim prije toga kaže se Gospod ukazao Abrahamu. I znamo u tom trenutku Abraham se naklonio, Abraham ih je primio i kasnije shvatio, znači da su ovdje bili, znači, dva anđela i sami Boži sin koji je bio, koji je došao kod njega. Znamo kasnije u nastavku te iste priče, kaže što se događa od njih. Trojice, dvojica odlaze dalje, oni odlaze u Sodomu, kasnije dolaze kod Lota, dok te iste noći Abraham raspravlja s Gospodom. Znači, taj treći je ostao s njim i Abraham s njim raspravlja protiv uništenja Sodome. I isto vremeno što se dogodilo u Sodomi, kaže kad je Lot sjedio na vratima Sodome, onda je vidio ta dva anđela koji su došli. Vjerojatno nije ni znao da se radi o anđelima u početku, međutim, kaže, on je automatski njih primio, udomio i bio je gostoljubiv. On ih je primio i zato kaže i Abraham i Lot su primili veliki blagoslov. Lot konkretno je primio blagoslov da mu je sačuvan život u onome što je slijedilo. A kaže, uzrok svega toga je bila gostoljubivost, njihova sklonost da vide strance, da prepoznaju, znači, one koji su došli i da im budu gostoljubivi prema njima. Tako je, kaže nam je ovaj zadnji dio primjedbe. Prednost koju su imali Abraham i Lot ni nama se ne uskraćuje. Pruženjem gostoljubivosti Božje djece mi također možemo primiti anđele u svoje domove. Tako. Prelazimo sada na drugu temu, u trećem bloku pitanja. Kaže nam pod naslov, brak je častan. Pitanje pod A. Kad je Bog uspostavio ustanovu braka? Mm-hmm. Znači, brak je uspostavljen odmah nakon stvaranja čovjeka. Mm-hmm. Ovdje u postanku možemo čitati, ovdje ima nekoliko različitih stihova, ali oni govore o stvaranju čovjeka i evo kaže redom, od postanak 1.26 kaže, znači, Bog je učinio čovjeka na svoju sliku, na sliku Božiju stvori ga, muško i žensko stvori ih. I Bog ih je blagoslovio i dao im je uputu, kaže, plodite se i množite se i napunite zemlju. Drugim rječima, nije stvorio samo dvoje prijatelja, on je stvorio bračni par. I kasnije kad čitamo i u drugom poglavlju, ovdje se govori još neki stihovi, od 18. stiha gdje se opisuje taj proces kako je Abraham, koji je neko kratko vrijeme bio sam, kako je on dobio, znači, svoju ženu i kako je Bog blagoslovio zapravo taj prvi brak. Drugim rječima, ustanova braka je stara koliko je star sam čovjek, koliko je staro čovječanstvo. I sad odlazimo u Novi Zavjet. To pitanje nas pita kako je Krist blagoslovio brak tijekom svoje ovozemaljske službe? Uh-huh. Pa ovdje se govori o vjenčanju u Kani. Uh-huh. To je bio događaj gdje je Isus prvi put učinio jedno javno čudo kojem su prisustvovali mnogi ljudi, gdje su oni svjedočili njegovoj izvanrednoj moći koju on imao. I to je bila situacija gdje je Krist na neki način blagoslovio ustanovu braka u tadašnje vrijeme. Prva stvar, on je bio prisutan na toj svadbi, znači Isus je došao na svadbu, on nije izbjegavao svadbu kao nešto loše, naprotiv. On je došao i svojom prisutnošću je blagoslovio tu svadbu. Ali ne samo to, nego još svojim čudom koji je učinio tamo, on je zapravo pomogao i doprinio da svadbena svečanost se produlji. On nije spasio
u ovom trenutku niti bolesne, niti je otvorio oči slijepima, niti je uskrsnuo mrtve. On je jednostavno učinio veliko čudo kako bi svadbena svečanost mogla dulje trajati. Drugim rečima, Krist je blagoslovio brak ponovo i za vrijeme svoje ovozemaljske službe. I zanimljivo što ovdje kaže, stihovi to ne spominju, međutim, kaže kasnije da je on uzvisio bračnu vezu, učinjujući je također simbolom zajednice između njega i njegovih otkupljenika. Tako da na mnogim mjestima vidimo ilustraciju odnosa između Krista i njegove crkve sa odnosom između muškarca i žene, kaže, i ljubav među njima i znači nekakva njihova blizina. Tako da samim time vidimo da ta zajednica ima određene svetu simboliku iza nje. Pitanje B nas pita, kad mu je postavljeno pitanje o razvodu, što je Krist rekao farizejima? Evo, kao što smo malo prije rekli, s obzirom da brak simbolizira zajednicu između Krista i njegove crkve, već nas to navodi na shvaćanje da razvod nije nešto što je po Božjoj volji. U 19. pitanju kaže, kad su farizeji njega pitali, oni su ga pitali je li dopušteno čovjeku otpustiti svoju ženu iz bilo kojeg razloga. I njegov odgovor je bio, ponovo na njih navodi, oni sami shvataju, on ih je vraćao na početak, na porijeklo braka. I kaže, niste li čitali kako je Bog stvorio čovjeka? On ih je stvorio muško i žensko. I kaže, i zato toga oni će postati jedno tijelo. Oni više nisu dvoje, oni su jedno tijelo, a što je Bog združio, neka čovjek ne rastavlja. Drugim rečima, on im odgovorio da rastava nije po njegovoj volji. Tako, koliko onda dugo bračni zavjet mora trajati, pita nas pod pitanje. Pa svi ovi stihovi govore o tome da je brak doživotan. Znači, na ovoj zemlji gdje su ljudi smrtni, smrt jednog supružnika predstavlja kraj njihove bračne zajednice. Međutim, do tada, kaže, oni su vezani zakonom. I ako bilo tko ovdje se radi, neki stihovi više govore o ženi, recimo u Rimljanima poslanici, u Malahiji se više govori o muškarcima, međutim, ista je poruka jednima i drugima. Kaže, znači, ako dok su oboje živi, ako jedan se oženi ili uda za drugoga, kaže da se to gleda kao da je preljub Božim očima, s obzirom da njegova zajednica još uvijek traje. I zato ovdje se podcrtava, recimo ova rečenica kaže vrlo direktno, ovaj zavjet, bračni zavjet, spaja sudbinu dvije osobe vezama koje ništa ne bi smjelo raskinuti osim ruke smrti. Zato nam je to baš u primjedbi i savjeti onima koji još nisu u braku, koji razmišljaju o stupanju u braku, da to odluku moraju jako pažljivo donijeti, ne samo temeljiti na emocijama uz puno molitve, jer kaže, to je korak koji se čini za cijeli život. I muškarac i žena moraju pažljivo razmotriti mogu li u životnoj promjenjivosti ostati vjerni jedno drugome dok god su živi. Naravno, samo uz Božju pomoć. Tako je, da. Mislim, ovdje je sad ovo treće pitanje, s obzirom sad idemo dalje na jednu sasvim drugu temu, čisto da ju povežemo sa Hebrejima, zašto se ovdje govori o tome. Ako čitamo poruke Hebrejima poslane 14. poglavlja, jedan stih kaže ovako, kaže ženidba, 4. stih. Ženidba neka bude časna u sviju i postelja neokaljena, a bludnicima i preljubnicima sudit će Bog. Dok rećemo ovdje apostol Pavel u tim završnim pozdravima 13. poglavlja Hebrejima, također se dotiče ove važne institucije za kršćane. Evo, prelazimo na 4. blok pitanja, poštovanje vjernim vođama. Pitanje pod A. Prema Svetom pismu, kako bi članovi crkve trebali gledati na svoje vjerne vođe? Mm-hmm. Pa ovdje kaže, govori se o poštovanju, da pače govori se o ljubavi prema njima. Kaže ovako Hebrejima 13.7. Spominjite se svojih vođa, koji su vam govorili riječ Božju, promatrajući ishod njihovog življenja i nasljedujte njihovu vjeru. Apostol Pavlo ovdje kaže dalje u Solinjanima poslanici također. Kaže, molimo vas, braće, da priznajete one koji se trude među vama i predvode vas u Gospodu i opominju vas. I nada sve ih s ljubavlju cijenite zbog dijela njihova i budite u miru među sobom. Drugim rečima, ovo je podsjetnik na poštovanje prema vjerskim vođama, prema propovjednicima, prema radnicima crkve, jer kaže, oni su ipak posvećeni za jednu posebnu službu. I na njima je jedan težak teret odgovornosti, tako da trebamo imati poštovanje i razumijevanje za njihov rad. Kaže da, konkretno ovdje govori dalje, Biblija nas posebno uči da se čuvamo olakog iznošenja optužbi protiv onih koje je Bog pozvao, da budu njegovi predstavnici. Sama Biblija kaže u Timoteju, kaže, tužbu protiv starješine ne primaju uopće, osim na osnovu dvaju ili triju svjedoka. Drugim rječima, ovdje se govori o tome, znači da ipak trebaju uživati jedno posebno poštovanje, već samim time što se bave tim uzvišenim pozivom. I opet idemo na jedan starozavjetni primjer, pitanje pod B. Kad su se Aron i Mirjam pobunili protiv Mojsijevog vodstva, kako je Bog postupio s njima?
Mirjam je imala konkretan jedan problem vezan uz Mojsijevu ženu u to vrijeme, međutim, ona je htjela izjednačiti sebe sa njim. Kaže, pa i nama je Gospod govorio, šta je to posebno u Mojsiju? I sad njena sudbina je bila dosta ružna u tom trenutku, kaže, ona je ugubavila i 7 dana je bila nečista, bila odvojena od ostatka Izraela. I na neki način ona je pokazala to nepoštovanje. Bog je njima direktno odgovorio, kaže, odmah ih pozvao svu trojicu, Mirjam, Arona i Mojsija, da im kaže da je Bog i onima koji su posvećeni njegovoj službi, kaže, govorio je kroz vizije, kroz snove, prorocima, kako se obraćao. Međutim, kaže, Mojsije je poseban, kaže, njega sam posebno odvojio, on je vjeran u cijeloj mojoj kući, ja njemu govorim direktno, kaže, ustima u usta. I samim time, kaže, Mojsije je bio pozvan na posebno djelo. I zato je on ipak zaslužio nekako posebno poštovanje koje ona nije pokazala u tom trenutku. Tako, to je to, ta peta zapovijed za koju su oni znali, koja ne zahtjeva samo slušanje roditelja, nego i poštovanje prema propovjednicima, vladarima i svima onima kojima je Bog dao autoritet. Pitanje pod C. Koje je biblijsko shvaćanje začuđujuće često zaboravljeno u modernom društvu i zašto? Pa ovo je nastavak te misli o poslušnosti vođama i ovdje čak kaže podređivanju vođama. Sad zašto? S jedne strane možemo biti svjesni da kroz dugi period povijesti su ljudi koji su bili na položaju se uzdizali kao da su nadljudi, kao da su važni od drugih, kao da su nešto veće. Međutim, nisu. U konačnici, znači, bilo da govorimo o propovjednicima, biblijskim radnicima ili običnim članovima, svi smo spašeni milošću, svi smo jednako ovisni o Božjoj pomoći, svi smo jednostavno ljudi i stvorena bića. I svi su sluge na kraju krajeva. I svi su sluge, tako je, da pače oni prvi. Drugim rečima, ljudi su prije bili u jednom drugom ekstremu gdje su ih držali kao nešto iznad običnog čovječanstva. Međutim, sad tendencija da se ide u drugom smjeru, da se to poštovanje gubi. Prije su ih slijepo slušali što god se reklo, danas se preispituje čak i ono dobro što govore. I zato to su ovdje upute koje u Hebrejima apostol Pavle također ponavlja, skačemo kasnije, 17. i 18. stih. Kaže, budite poslušni vođama, podredite im se, jer oni bdiju nad vašim dušama kao oni koji će polagati račun. Znači, ako oni griješe, kaže, to je na njima, to nije na vama. Neka to čine s radošću, a ne uzdišući, jer vam to ne bi bilo od koristi. I kasnije Pavle vrlo osobni poziv daje, kaže, molite za nas. Uvjereni smo naime da imamo dobru savjest, hoteći u svemu dobro se vladati. Drugim riječima, ne smijemo sumnjati u nečije namjere, znači mi vjerujemo da ljudi koji su na položajima odgovornosti u Božjem dijelu, da imaju dobre namjere i oni trebaju također naše molitve. Znači oni umjesto da dobivaju našu kritiku, oni trebaju naše molitve i našu pomoć da mogu nositi teret koji im je predan. Evo i zadnji blok pitanja, broj 5, nosi naslov Isus uvijek isti. Pitanje pod A, što je zapisano od dvije Kristove prirode? Pa ovdje različiti stihovi iz puno dijelova Biblije govore već konkretno iz Izaije, iz starozavjetnog proroka, gdje se govori o Kristovom utjelovljenju. Kaže, dijete nam se rodilo, sin nam je podaren, na njegovom ramenu će biti vlast i nadjenut će mu se ime, čudesnik, savjetnik, Bog silni, otac vječni, knez mira. Ovdje je Izaija, znači, iako govori o rođenju djeteta i sam kaže dijete nam se rodilo, sinom je podaren, u isto vrijeme on ne zaboravlja dat mu prave titule koje njemu pripadaju, a to su, kaže, Bog silni, otac vječni, knez mira. To su te dvije prirode, ljudska i božanska. Tako je, i on govori o Kristovoj božanskoj prirodi koju on nije izgubio prilikom rođenja na ovoj zemlji. Ivan također govori o tome, on govori o Isusu koji je, kaže, predstavljen riječju, riječ je bila kod Boga, riječ je bila Bog. Znači, govori o Isusu koji je bio Bog, govori li prije nego što je sve nastalo. I sve je po njemu postalo i ništa nije postalo bez njega, da već sve je stvoreno kroz Isusa. I tako dalje, u Hebrejima poslanici, ponovo, ovdje se vraćamo na prvo poglavlje, gdje apostol Pavle govori o tome kako je Bog govorio nekad po prorocima, ali u ono vrijeme, znači u ono vrijeme koje apostol Pavle piše, nama je progovorio po svojem sinu, kojega on postavio za nasljednika svega i po kojemu je sazdao sve svjetove. Lijepo je ovdje opisano također, znači ta činjenica da je Krist istovremeno imao i ljudsku i božansku prirodu. Kaže, svojom i ljudskom prirodom Krist dodirnuo čovječanstvo. Znači, on je zahvaljujući tomu tjelovljenju mogao doći bliže čovjeku nego što bi bilo moguće u njegovoj nebeskoj slavi. Ali kaže dalje, svojom božanskom prirodom je bio povezan s Božim prijestoljem. Znači, on nikad se nije potpuno odvojio od svojeg božanstva. I dalje kaže, i kao sin čovječi, on nam je dao primjer poslušnosti, zato je on nama može biti primjer, jer doista je bio u ljudskom tijelu, ali kaže, kao sin Boži daje nam silu da mi možemo poslušati.
Tako da jednostavno sve ovi navodi i ovi stihovi nam govore jasno o tome da je Krist oduvijek i u svakom trenutku čuvao svoju božansku prirodu. Mm-hmm. Da, upravo nam o tome ovo pitanje B. Nas pita je li Krist izgubio bilo koje od svojih božanskih atributa tijekom svog putovanja. Ovi stihovi nam govore o tome da je Bog nepromjenjiv, da se on ne mijenja nikad. U Malahiji prorok kaže, ja, Gospod, ne mijenjam se. Ovdje u Hebrejima, konkretno sad smo u 13. poglavlju, ovaj 8. stih, podsjeća nas, kaže, Isus Krist i jučer i danas isti je i uvijek. Drugim rečima, i jučer kad je bio na zemlji utjelovljen i danas kad je u nebeskoj svetini, kad je na nebu, kaže, Isus je isti, on je ista božanska osoba. I Jakovu također kaže, znači da u njemu nema promjene. Ovdje kaže, dalje govori se o ocu, kaže svaki dobar dar silazi od oca u kojega nema promjene, niti sjene od mijenja. Prvo kaže, on je beskonačan, sve prisutan i ni jedna naša riječ ne može opisati njegovu veličinu i veličanstvo. Evo, došli smo s ovim pitanjem do kraja ove lekcije, do kraja ovog promisjeća. Sad ova lekcija je bila nekakav sklop više različitih tema, no koja bi bila nekakva pouka koju možemo ponijeti sa sobom? Pa ja ne bi ni pokušavao sad naći jednu cjelovitu, mislim da ovdje ima nekoliko pouka, čak možemo tići korak dalje. Ako uzmemo vremena da pročitamo 13. poglavlje Hebrejima poslanice, spominju se i druge vrlo zanimljive istine. Govori se ovdje o srebroljublju, govori se o zadovoljstvu onime što imamo, govori se o Kristovoj žrtvi, govori se o Kristovom dijelu, znači posvećenja i kako nam on pomaže da vršimo njegovu volju. Drugim rečima, ovdje niz velikih pouka koje se protežu od doktrine do nekakvih praktičnog kršćanstva i života sa bratoljubljem i gostoljubstvom. Ovdje niz tih velikih pouka koji su sažeti u tom jednom poglavlju i zato mislim da je korisno pročitati ga tako kakva je. Tako je. I to je moja želja molitva da nastavimo proučavati poslanicu Hebrejima, da uđemo u dubinu tih stihova koje je Pavo napisao, da Bog djeluje naše srce, da te opomene pouke možemo razumjeti i da one mogu mijenjati naš život. Amen. Amen. Dobri naš nebeski Oče, i na kraju ovog proučavanja zahvalni smo ti na tvoje riječi, hvala ti na mudrosti iz tvoje riječi, hvala ti na ovoj knjizi koju smo sad proučavali i na svim poukama koje primamo iz nje. Mi te molimo da nam pomogneš da ispravno razumijemo ono što si nam otkrio, da ispravno razumijemo stvari vezane uz tvoju prirodu i tvoj plan spasenja, ali isto tako te molim da nam pomogneš da u svom praktičnom životu možemo pokazati da smo se naučili od tebe. Zato te molim da budeš sa nama i da nam pomogneš da živimo kao pravi kršćani na ovom svijetu i molim te za sve tvoje blagoslove, a sve ovo mi te molimo Isusovo ime. Amen.